Na igračima je veliki teret. Slaven Belupo nije gostujuća, već zapravo domaćinska momčad, ali ni vi doma ne igrate baš previše, Hrvoje, žestoko. Možete li znati odgovoriti? Pa trebali bi znati odgovoriti, s obzirom da nam je ovo opet bitna utakmica i da bi u slučaju pobjede osigurali praktički opstanak. Tako da su ovo vrlo bitna tri boda i ja sam uvjeren da ih možemo dobiti ovdje u Gradskom vrtu. Kakva je atmosfera u slačionici među igračima? Kapetan si, pa dobro osjećaš bilo svoje momčadi? Dobra je atmosfera, mislim da smo u posljednjih pet utakmica, bez obzira možda na ovu utakmicu u Puli, nismo igrali nešto posebno dobro, ali od 15 bodova osvojili 8, to je više od 50%. Četiri utakmice nismo primili gol, jedino u Maksimiru ta tri, tako da imamo te dvije domaće pobjede, remi protiv Splita, i ova pobjeda bi nam dobro došla, budući da onda ostaju samo četiri kola. Ja sam uvjeren, vjerojatno i 9 bodova prednosti pred Istrom, jer teško da će oni na gostovanju uspjeti dobiti utakmicu. Kada se govori o utakmici u Puli, stalno se govori u negativnom kontekstu. Međutim, postoji jedna činjenica, Hrvoje, koja se ne može izbjeći. Vi protivniku, svom domaćinu Istri, niste dopustili niti jednu pravu prigodu. Da, nisu imali niti jednu praktički prigodu. Moram reći da su tamo Dinamo i Rijeka, naše dvije vodeće momčadi, pobjedile minimalno 1-0. Znači, to je teren koji nije lagan proteklih sezona. U takvim smo utakmicama znali ostati bez boda. Znači, baš prošle godine tamo u Puli smo u 88. minuti dobili gol i izgubili 1-0 u sličnoj utakmici. Tako da ipak treba izvući nešto pozitivno iz tog gostovanja, jedan bod koji je zapravo napravio i dalje tu razliku bodovnu, 6 bodova, i mislim da smo u odnosu na dvije protekle godine ovaj put u dobroj situaciji. Ajmo opet na četvrtak, Slaven Belupo. Što ćeš poručiti navijačima? Pa radni je dan, jer mislim da se igra u 19 sati. Teško očekiva da će doći, ne znam u koliko velikom broju, ali bi pozvao sve ljude koji nam mogu pomoći, sve oni koji voli klub da dođu i da nas podrže i da na neki način ovu sezonu okrenemo sta tri boda, onda će do kraja biti puno lakše.